Jasno, ovo su zglobni. E, a ovo su novi zglobni. Znači, ovi su za gore. Ovi su neki. Za neki. Da, ovi su neki za neki. Eto. Ovaj, velik, 355 konjena, ono. Dobro vam dan svima. Kad smo se ovdje našli prije, koliko, dva mjeseca, u 11. mjesecu malo više, da, svoje nekako obraćanje sam počeo da je, sa rečenicom da je zadovoljstvo biti direktor ZET-a na taj dan. Mogu vam reći da je danas još veće. Evo, ovaj, imamo jednu zaista prekrasnu prigodu se okupiti i obilježiti jedan vrlo važan dan za ZET. U svakom slučaju, poštovani ministre, poštovani gradonačelniče, poštovana gospođo Perić, dragi gosti, uzvanici, prijatelji, i još jednom vam želim dobrodošlicu u ZET povodom ovog značajnog događaja za našu tvrtku, naravno za grad Zagreb i sve naše građane. Izuzetno mi je evo zadovoljstvo da danas završavamo jedan projekt nabave 65 autobusa za ZET sa ovim zadnjim kontingentom autobusa koji su isporučeni, 20 zglobnih autobusa marke Mercedes-Benz tipa Citaro G, nekoliko tehničkih podataka, 89 stajaćih mjesta, 41 sjedeće mjesto i ukupno u nekakvoj ukupnoj vrijednosti od 9.176.587 eura. Lijep je sunčan dan, a je lijep dan za ZET, a je lijep dan za Zagrepčane, s obzirom da se i dalje ide u obnovu voznog parka ZET-a. I evo, nakon onih 40 autobusa, dva od koja možete vidjeti ovdje, od Mana i Veka, došla je ova zadnja tura od 20 ovih velikih zglobnih autobusa proizvođača Mercedes i time se ovaj projekt završava. Ja bih odmah pozdravio na početku i zahvalio potpredsjedniku Vlade RH i ministru mora, prometa i infrastrukture gospodinu Butkoviću, isto tako pomoćnici ravnatelja SAF-a gospođi Perić, naravno direktoru ZET-a gospodinu Bogdanoviću. Htio bih zahvaliti svima iz SAF-a, iz ministarstva, iz prethodne gradske uprave, sadašnje gradske uprave, iz ZET-a koji su radili da se ovaj projekt pokrene i završi. Ovaj projekt počeo i prije nego što smo došli na vlast, na nama je bilo da ga završimo, da osiguramo sufinanciranje iz gradskog proračuna, budući da većina novca je povučena za ove autobuse iz EU fondova, ali dio je trebalo naći novac i u gradskom proračunu za PDV i za koji je neprihvatljiv trošak i isto tako za 15% sufinanciranja, jer 85% čak novca je povučeno za ove autobuse iz EU fondova. Poštovani gospodine Bogdanović, poštovana zamjenica ravnatelja SAFU-a, dame i gospodo, predstavnici medija, naravno djelatnici ZET-a, sve vas od srca pozdravljam i evo, da se ne ponavljamo u većem dijelu što je rekao gradonačelnik, direktor ZET-a, zaista veliki trenutak je za tu tvrtku, jer smo zaista u posljednjih nekoliko godina, točnije od 2019. godine, nabavili ukupno 109 novih autobusa. Ja mislim da je to zaista hvale vrijedan projekt, pa i ovaj posljednji koji uključuje 65 novih autobusa, danas ih 20 posljednjih iz ovog zadnjeg kontingenta. I to je činjenica da smo s tim programom ne samo u gradu Zagrebu, nego u svih 9 gradova u Hrvatskoj kojima smo dodijelili sredstva, pomogli puno na povećanju ne samo udobnosti, nego i sigurnosti kad govorimo o javnom prijevozu u hrvatskim gradovima. Tu je Zagreb, naravno, kao glavni hrvatski grad, prednjači i potrebe Zagreba su najveće, tako da slijedom toga su i sredstva koja su dodijeljena i u broju autobusa najveća u gradu Zagrebu.